Gospođo predsjednice, izvolite. Dobra večer, voljena Rijeko, imat ćemo pobjedu. Dobra večer, dragi moji Gromičani, dobra večer svimi, jako lipo je doj doma. Hvala vam puno što ste se svi okupili u ovako velikom broju. I prvo nego ča počnem, bilo ča drugo, svima vami želim blagoslovljen Božić i sve najbolje va 2015. Evo, večeras srdačno pozdravljam sve vas Riječane, Grobničane, ali sve koji su nam se pridružili isto tako i iz Like, iz Karlovca, iz Istre, iz cijele Primorsko-goranske županije. Srdačan pozdrav svima i hvala vam! Hvala vam što ste se pridružili ovom našem pokretu za bolju Hrvatsku. Pozdravljam večeras posebno svoju obitelj i zahvaljujem im što su se pridružili ovdje, svi od mame, tate, brata, supruga, djece. Naravno pozdravljam i sve vas ostale, sve članove i članice Hrvatske demokratske zajednice, simpatizere, sve naše prijatelje, sve branitelje, sve udruge proizišle iz Domovinskog rata i sve vas, drage goste. Ne mogu vam reći kako mi je neopisivo drago biti večeras ovdje u Rijeci, jer ovo je naš završni skup. 23. je prosinca, sutra je Badnjak, pa onda Božić, 26. još jedno sučeljavanje. Dakle, u Rijeci završavam ovaj put od nekih 30.000 kilometara koje sam prešla diljem lijepe naše, od istoka do zapada, od sjevera do juga, nekoliko puta, naravno i kroz Bosnu i Hercegovinu, drugu domovinu našeg hrvatskoga naroda. A posjetila sam i naše Hrvate i u Vojvodini i u Crnoj Gori, jer svi smo mi jedan narod i jedno biće. Večeras je povijesni datum. Još nekoliko dana imamo rada i 28. prosinca doista će biti prekretnica u životu naše drage Hrvatske domovine. 28. prosinca ne biramo samo kandidata, odnosno kandidatkinju. Biramo pravac kojim će krenuti Hrvatska. Biramo našu budućnost. I zato vas molim, uzmimo ponovno sudbinu svoje Hrvatske u svoje ruke. Završimo posao koji smo počeli pod prvim hrvatskim predsjednikom, doktorom Franjom Tuđmanom, i odvedimo Hrvatsku tamo gdje pripada, u blagostanje. Kroz ovih 30.000 kilometara koje sam prošla, puno sam toga vidjela. Razgovarala sam s tisućama i tisućama ljudi. Od ribara u Istri, tu u Primorju, u Dalmaciji, do naših seljaka u Zagorju, u Slavoniji, u Prigorju, do obrtnika, umirovljenika, branitelja, žena poduzetnica, žena domaćica, osoba s invaliditetom i mladih. Ono što je najteže čuti, mladih koji ne znaju što će i kako će. Jer 52% ljudi do 30 godina je danas nezaposleno. Mnogi od njih danas produžuju svoj studij na fakultetu, da se ne bi našli pred odlukom ostati ili otići iz naše drage Hrvatske domovine.
I zato produžuju studij nadajući se da će se nešto dogoditi i da će ipak ostati ovdje. I to im dugujemo, zato što je 15.000 ljudi otišlo iz Hrvatske ove godine, većina mladih, obrazovanih ljudi. Ne smijemo više dopustiti taj egzodus iz Hrvatske. Previše je ljudi otišlo iz Hrvatske. Hrvatska mora postati iz zemlje iz koje se odlazi, zemlja u kojoj se vraća i dolazi, zemlja prosperiteta i zemlja blagostanja za sve. I nećemo dopustiti više nikome, pogotovo ne premijeru koji ne silazi sa svoga brda i koji ne zna što se događa u Hrvatskoj, koji nije ni vidio ovu zemlju, da govori kako ova zemlja neće biti bogata. Hoće, bit će bogata, ali ne pod njime, nego pod vlašću koja zna, može i hoće. I zato moramo krenuti u ove izbore i ono što slijedi nakon toga. Unatoč ovim sivim pokazateljima, unatoč činjenici da nam danas ne radi 18% ljudi, da mladi odlaze, kao što sam rekla, da umirovljenici teško žive, jedva sklapaju kraj s krajem. Razmišljaju da li će im mirovina biti dovoljna za egzistenciju. Radnici isto tako, hoće li sutra imati posao? Hoće li primiti plaću za posao koji rade? Je li im ona dovoljna za egzistenciju? Unatoč svim tim problemima koji se svode na to da ljudi brinu o golome životu, imamo predsjednika koji kaže to je pravi put i jedino što nam nakon 5 godina nudi jesu nekakve apstraktne ustavne promjene. E pa ustavne promjene neće izvući Hrvatsku iz krize. Hrvatsku iz krize može izvući jedino hrabrost, liderstvo, vizija, vodstvo i rad. I mi smo, dragi prijatelji, ti. Imam viziju i imam hrabrost. I bit ću vaša predsjednica. I ono što me ohrabruje, ono što mi daje snagu, jeste vi. Vi ste moja snaga. Vidite, on ima sve poluge vlasti, ima medije, ali mi se dižemo, Hrvatska se diže, jer snaga je u narodu. Dragi moji prijatelji, večeras vam ovdje želim prenijeti svoj optimizam i entuzijazam. Jer da, u teškoj smo situaciji, jedna od najsiromašnijih zemalja Europske unije. Ali nema nikakvih razloga zašto bismo trebali biti ovdje. Imamo sve, imamo prirodna bogatstva, imamo geografski položaj, imamo vrijedne ljude. Jedini problem je što? Državna vlast koja ne zna kuda nas vodi. I kad smijenimo te neznalice, kad smijenimo te bešćutne ljude koji govore da su ljudi gladni zato što ne znaju kako jesti, kad uhvatimo konce gospodarstva u svoje ruke, kad se pobrinemo za svakog čovjeka u Hrvatskoj, onda će Hrvatska biti među najrazvijenijim i najprosperitetnijim državama, tamo gdje joj pripada mjesto. Josipović nam ovih dana nudite nekakve ustavne promjene, a ni sam ne zna što njima zapravo želi postići. Poziva se na nekakve opskurne ekonomske teorije. 5 godina je sjedio i nakon 5 godina je shvatio da mu nema dovoljno ovlasti, pa bih on eto još za sebe. Što to nije ranije predložio? I što uostalom nije koristio ovlasti koje ima, za koje odgovorno tvrdim da su dovoljne da se zemlju vodi onako kako treba, da se poziva i proziva vlada na odgovornost. A on je šutio, nije ništa činio i zato je sukrivac radi ovog stanja u kojem se našla država i ne bi smio imati obraza tražiti novih 5 godina, nego otići nazad na pravni fakultet i tamo pisati nove zakone i ustave.
Dragi prijatelji, program koji vam nudim za bolju Hrvatsku vrlo je jednostavan. Josipović je rekao da nemam programa, tu je. Možda nema puno riječi, ali ima puno sadržaja. Jer nije sve u količini i veličini. Stvar je u suštini, u onome što se nudi. A nudi se ono za što su me ljudi pitali. Ono što su rekli da ih muči, to je njihova egzistencija. Sve što su mi ljudi rekli u Hrvatskoj može se svesti na to: želimo bolji život u boljoj Hrvatskoj. Želimo jedinstvo. Želimo ponovno vjeru u sebe. Želimo domoljublje. Želimo poštovanje prema našoj državi i prema vladi i prema narodu. I to je ono što nosi moj program. Okosnica je mojega programa gospodarski rast i razvoj. Moramo konačno pustiti našem gospodarstvu da diše. Svaka čast stranim investitorima. Želim ih dovoditi u Hrvatsku, neka ulažu. Ali ja prije svega vjerujem u našu unutarnju snagu. Oni koji će Hrvatsku izvući iz krize, oni koji će stvarati nove vrijednosti i nova radna mjesta, jesu naši poduzetnici, naši ribari, naši seljaci, naši radnici, naš narod. Mi ćemo Hrvatsku izvući iz krize. Stranci nisu ništa pametniji od nas. Moramo rasteretiti gospodarstvo, promijeniti poreznu politiku da ne bude represivna, već da porezi budu stimulativni, da stimuliraju rast, da stimuliraju potrošnju i da stimuliraju sve vas da radite onako kako biste trebali raditi, da zadržite novce za novo investiranje i za otvaranje novih radnih mjesta. Moramo vratiti taj duh poduzetništva. Moramo gospodarstvo osloboditi od nameta fiskalnih i parafiskalnih i moramo državu učiniti uređenom da pomaže poduzetnicima i da pomaže svim građanima, a ne da bude represivni aparat koji će isisati i zadnju kunu od vas da bi popunili proračun kojim ne znaju upravljati. Klasičan je primjer, evo Oleg je već govorio o monetizaciji autocesta. Ne damo svoje nacionalno blago, ne damo da autoceste daju u ruke strancima da upravljaju njima 25 ili 30 godina. Nećemo dopustiti njihov nerad i neznanje da se plaća hrvatskim bogatstvom. Što nisu iskoristili fondove Europske unije primjerice? Za 2014. godinu Hrvatskoj je dodijeljeno 11,5 milijardi kuna za fondove iz Europske unije. Znate koliko je iskorišteno do sada? 0 kuna. Pa nije li to pronevjera? Nije li to veleizdaja? Druga je točka mojega programa socijalna stabilnost za život dostojan čovjeka u Hrvatskoj. Ne moramo o tome puno govoriti. Osvrnimo se oko sebe, pogotovo sutra, na Badnjak. Na Badnjak pred Božić okrenimo se, pogledajmo kako žive ljudi oko nas, pružimo ruku onim najpotrebitijima i razmislimo o tome kako država mora brinuti o svima. Tržišno gospodarstvo da, ali socijalno tržišno gospodarstvo po uzoru na najrazvijenije zemlje kao što su Njemačka i Švedska i moramo brinuti o svakom čovjeku u ovoj našoj Hrvatskoj. Treća točka, nacionalna sigurnost i obrana. Stvorit ćemo sustav domovinske sigurnosti, integrirati cijeli sustav da bude funkcionalan. Ponosna sam na naše članstvo u NATO-u, radila sam u NATO-u, ali prije svega vjerujem u hrvatske oružane snage, u našu policiju, u našeg čovjeka i ženu u odori i želim da naše oružane snage budu opremljene, moderne i mobilne i da one budu taj jamac sigurnosti, prvi jamac sigurnosti naše Hrvatske države. Četvrto je vladavina prava.
pravosuđe neovisno, borba protiv korupcije uvijek i svugdje, ne samo u predizborno doba i ne samo selektivno protiv pojedinaca kao sredstvo političkog obračuna. I naravno državna uprava koja mora biti stvarni servis građana. I peta, zadnja točka programa jest međunarodna politika i diplomacija za međunarodni ugled Hrvatske. Hrvatska ponovno mora steći međunarodni ugled koji smo izgubili zbog ove vlade koja ne čini apsolutno ništa nego se zatvorila u nekakvo dvorište. A ja vam večeras poručujem ovdje, hrvatska vanjska politika vodit će prije svega računa o hrvatskim nacionalnim interesima, jer ovo je Hrvatska, a ne nikakva regija. Izborit ćemo se za svoje mjesto u Europskoj uniji i NATO-u, obnoviti savezništva sa našim zemljama, partnerima i prijateljicama kao što je Njemačka primjerice. A vodit ćemo i politiku prema susjedstvu koja će biti utemeljena na dobrosusjedskim odnosima, ali i politici čistih računa. Jer, dragi moji prijatelji, treba prestati pometati probleme pod tepih. Treba prestati govoriti samo zato što neko dobro svira klavir, svira jedan drugome da su nam odnosi idilični. Nisu. Sve dok postoje otvorena pitanja, problemi nisu riješeni. I zato ću od prvoga dana ustrajati na rješavanju svih otvorenih pitanja, od Slovenije i štediša Ljubljanske banke, do Srbije, do nestalih osoba, granica na Dunavu, do Bosne i Hercegovine granice, Crne Gore granice i naravno brinuti o hrvatskome narodu izvan domovine. I dalje ćemo unapređivati manjinska prava u Hrvatskoj, ali neću tražiti ništa manje, ni stupanj manje prava za Hrvate u Vojvodini ili u Crnoj Gori ili drugdje u drugim susjednim državama nego što ih imaju Srbi u Hrvatskoj. Za Bosnu i Hercegovinu želimo da što prije uđe u Europsku uniju i NATO. Ali to se neće dogoditi dok ne riješimo ključno pitanje, dok mi kao Hrvatska konačno nestanemo iza hrvatskoga naroda u Bosni i Hercegovini. Nikome nije namjera miješati se unutarnje stvari Bosne i Hercegovine, ali ćemo ustrajati na tome i podržat ćemo ih u tome i nećemo posustajati da hrvatski narod u Bosni i Hercegovini konačno postane jednakopravan s ostalim narodima i manjinama na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine. Pozivam ovdje iseljeništvo i sve Hrvatice i Hrvate koje nas prate evo putem naše internet televizije diljem svijeta, da se vraćaju u Hrvatsku. Hrvatska je njihova domovina. Oni su ovdje dobrodošli. Ponajviše stoga što nam treba njihovo znanje, iskustvo, domoljublje, da riješimo ove probleme u kojima smo se našli. Duboki su problemi pred nama, dragi prijatelji, ali mi znamo, imamo program, imamo viziju, mi znamo, možemo i hoćemo i zajedničkim snagama, obnovljenim zajedništvom možemo pokrenuti Hrvatsku. I zato će prvo što ću učiniti kad postanem predsjednicom Republike Hrvatske biti pozvati Zorana Milanovića, prozvati ga na to što radi, prozvati ga na odgovornost, zatražiti sazivanje te sjednice vlade i neka podnese račune što je i koliko radio i koji su mu planovi što će napraviti za Hrvatsku. Ako ih nema, a sigurna sam da ih nema, neka odu, neka odstupe i neka prepuste mjesto nama koji znamo. Ponavljam, dragi prijatelji, 18. prosinca ključni je datum. Vjerujem u vas. Hvala vam što ste meni poklonili to povjerenje. I tražim od vas da izađemo, da uzmemo i
svoje prijatelje i obitelji za ruku da ih odvedemo na birališta, jer to je ključni datum na kojem se određuje ne ko će biti predsjednik, odnosno predsjednica, nego kakva će biti sudbina i budućnost naše Hrvatske. I zato vas pozivam večeras, pridružite mi se, idemo Hrvatsku odvesti u bolji život zajedno. Hvala vam. Jednostavno, naša Kolinda mora postati predsjednica. Zamolit ću buduću predsjednicu da ostane još malo ovdje na bini, a vi ćete jednim velikim pljeskom pozdraviti još jednom mladež Hrvatske demokratske zajednice da nam se priključi ovdje na pozornici, te da svi skupa zajedničkim snagama otpjevamo pjesmu koja nas je itekako zbližavala kada je Hrvatskoj domovini bilo najteže. Moja domovina. Svakog dana mislim na tebe. Slušam vijesti, brojim korake. Nemir je u srcima, a ljubav u nama. Ima samo jedna istina. Svaka zvijezda sija za tebe. Kamen kuca, pjesma putuje. 1000 generacija noćas ne spava. Cijeli svijet je sada sa nama. Svakog dana mislim na tebe. Slušam vijesti, brojim korake. Nemir je u srcima, a ljubav u nama. Ima samo jedna istina. Svaka zvijezda sija za tebe.